Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Već zora rumen prosipa, u visu pjesme ore se, pun slavlja svijet odjekuje, od groze urla pakao. Oslobođene očeve, iz stanog smrtnog podzemlja, u svijetli život izvodi, nebeski kralj svemogući. Stražari grob mu čuvali i pečatio kamen ga, a u grob svoj ko pobjednik on sada smrt sahranjuje. I viče sjajan anđeo, nek pjesme grobne svrše se, tugovat plakat prestajte, zatirač smrti uskrsnu. Da budeš vazda Isuse, veselje naše uskrsno, preporođene izbavi od grijeha smrti užasne. Sva slava Otcu vječnomu i uskrslomu Sinomu, sa Tješiteljem presvetim, u vječne vijeke vijekova. Amen. Po svojoj dobroti požime, Gospodine, aleluja. Iz svega srca vapijem, Gospodine, usliši me, tvoja ću pravila čuvati. K tebi vapijem, spasi me, tvojeg ću se držat svjedočanstva. Pretječem zoru i molim za pomoć, u tvoje se riječi uzdam. Oči moje straže noćne pretječu, da razmišljam o besedi tvojoj. Po svojoj dobroti, Gospodine, glas mi poslušaj, i po svojoj odluci poživi me. Primiću se koji me podlo progone, daleko su oni od zakona tvojega. A ti si blizu, Gospodine, i vjerne su sve zapovjedi tvoje. Odavno znam za tvoje propise, da si ih sazdao za svagda. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Po svojoj dobroti poživi me, Gospodine, aleluja. Koji pobjediše, pjevali su hvalospje Mojsija, sluge Božjega, i hvalospjev Jagančev, aleluja. U čast Gospodinu zapjevaću, jer se slavom proslavio. Konja s konjanikom u more je survao. Moja je snaga, moja pjesma, Gospodin, jer je mojim postao izbaviteljem. On je Bog moj, njega ja ću slaviti. On je Bog oca moga, njega ću veličati. Gospodin je ratni hrabar, Gospodin je ime njegovo. Kola faraonova i vojsku mu u more baci. Od daha iz tvojih nosnica vode narastoše, valovi se u bedem uzdigoše, u srcu mora dubine se stvrnuše. Mislio je neprijatelj, gonit ću ih, stići, plijen ću podijelit, duša će moja sita ga biti. Trgnut ću mač, uništit ih rukom svojom, a ti dahom svojim dahnu, more se nad njima sklopi, ko olovo potonuše silnoj vodi u bezdane. Tko je kao ti, Gospodine, među bogovima? Tko kao ti sija u svetosti, u djelima strašan, divan u čudima? Desnicu si pružio, i zemlja ih proguta. Milošću svojom vodio si ovaj narod, tobom otkupljen, k svetom tvom stanu, snagom si ga svojom upravio. Dovešćeš ih i posaditi na gori svoje baštine, na mjestu koje ti, Gospodine, svojim učini boravištem, svetinštem, Gospodine, tvojom rukom sazidanim. Vazda i dovijeka, Gospodin će kraljevati. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Koji pobjediše, pjevali su hvalospje Mojsija, sluge Božjega, i hvalospje Jagančev, aleluja. Silna je prema nama ljubav njegova, aleluja. Hvalite Gospodina svi puci, slavite ga svi narodi. Silna je prema nama ljubav njegova i vjernost Gospodnja ostaje dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Silna je prema nama ljubav njegova, aleluja. Kratko čitanje iz Poslanice Rimljanima. Nitko od nas sebi ne živi, nitko sebi ne umire. Doista ako živimo, Gospodinu živimo, i ako umiremo, Gospodinu umiremo.
živimo li dakle ili umiremo, gospodinovi smo. Ta Krist zato umrije i oživje, da gospodar bude i mrtvima i živima. Iz groba je uskrsnuo gospodin, aleluja, aleluja. Iz groba je uskrsnuo gospodin, aleluja, aleluja. Koji je za nas visio na drvu križa, aleluja, aleluja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, iz groba je uskrsnuo gospodin, aleluja, aleluja. Krist zato umrije i oživje, da gospodar bude i mrtvima i živima, aleluja. Blagoslovljen gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrednog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Krist zato umrije i oživje, da gospodar bude i mrtvima i živima. Aleluja. Radosno se pomolimo Kristu, kruhu života, koji će u posljednji dan uskrisiti sve koji se hrane sa stola njegove riječi i tijela. Daj nam, gospodine, mir i radost. Sine Boži, koji si uskrsnuo od mrtvih, početniče života, blagoslovi i posveti nas i svu svoju braću. Daj nam, gospodine, mir i radost. Ti daješ mir i radost svima koji u tebe vjeruju. Daj nam hoditi kao djeci svjetlosti i radovati se s tvoje pobjede. Daj nam, gospodine, mir i radost. Umnoži vjeru svoje crkve koja putuje ovom zemljom, da svijetu daje svjedočanstvo tvoga uskrsnuća. Daj nam, gospodine, mir i radost. Ti si mnogo pretrpio i onda u slavu očevu ušao. Obrati plač žalosnih u radost. Daj nam, gospodine, mir i radost. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, ti si nas po krštenju nanovo rodio, opravdao i učinio sposobnima za besmrtni život. Molimo te da nas i nadalje vodiš svojom milošću i privedeš punini svoje slave. Po gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo gospodina, Bogu hvala.